Faradayev kavez, sljedeći eksperiment. Ovdje imamo radioprijemnik kojega ćemo smjestiti unutar Faradayevog kaveza. Kada se prijemnik nalazi u Faradayevom kavezu, nemamo prijema i čujemo samo šum. Dakle, radio valovi sa odašiljača ne dolaze do prijemnika. Sada, međutim, kada smo odmaknuli Faradayev kavez, prijem imamo i čujemo zvuk na radio prijemniku. Ponovimo. Prijema nema. Prijema ima. Prima di salutarvi, vediamo la parentesi meteo. A Fiume alle 12 i termometri hanno